Mnogo je tehnika pranja zuba, ali nije svaka pravilna. O pravilnom pranju zuba govorimo u nastavku. Kod pravilnog pranja zuba trebamo da temeljito operemo sve zubne strukture, sve dijelove zuba, gingive i jezika na kraju. Zato preporučujemo polukružno četkanje, pranje zubnog mesa ili gingive, ujedno njenu masažu i prokrvljenost i pokreti uvijek idu u smjeru od crvenog na bijelo. Time svu prljavštinu za ostatak hrane skidamo sa zubnog mesa i sa zuba i između zuba, znači interdentalno. Prilike četkica može da uhvati dva zuba. Idemo kvadrant po kvadrant, zub po zub, pređemo cijelu površinu zuba. Znači, kad to uradimo, cjelokupna površina vilice je oprana i zuba sa jednog dijela na drugi. Pravilnim pranjem sačuvat ćete zdravlje zuba te postići efekat blistavog osmijeha. Blistav osmijeh povećat će nivo vašeg samopouzdanja, a osmijeh sličan onima sa reklame možete postići upotrebom zubne paste Aquafresh White & Shine. Zubna pasta Aquafresh White & Shine svojim pjenušavim gelom sa svježinom mente djeluje dvostruko. Istovremeno vaše zube čisti i polira. Mikročestice koje sadrži ova zubna pasta čine vaše zube glatkim i u isto vrijeme sprječavaju ponovni nastanak mrlja, pružajući vašim ustima osjećaj potpune čistoće. Krajnji efekat ove paste jeste zdrav i lijep osmijeh.